U ovome videu pokazujem kako se grade korisnički vlastiti formati podataka ako ih ne nalazimo u popisu Excelovih gotovih formata. U ovome zadatku analizirat ću prikupljene podatke jedne meteorološke postaje i to za prvih 10 dana mjeseca siječnja. Prikupljeni su podaci o jutarnjoj, podnevnoj i večernjoj temperaturi te opis dana, je li sunčan, oblačan ili kišovit. U tablicu sam upisala samo podatke o visini temperature, dakle brojku i predznak, ali nisam upisivala oznaku za Celzijeve stupnjeve jer bih to htjela postići pomoću gotovog Excelovog formata uz dodatni zahtjev da se negativne temperature ispisuju u crvenoj boji, a pozitivne neka ostanu u crnoj. Pogledat ću da li Excel ima takav format koji ispunjava ovaj zahtjev. Formati se nalaze u kartici polazno, u grupi broj, kliknut ću na pokretač dijaloškog okvira i u dijaloškom okviru oblikovanje ćelija u kartici broj birati kategoriju korisnička. Biram korisničke formate i pogledat ću da li imam takav gotov format koji ispunjava te moje zahtjeve. Ovdje imam na popisu zato što sam ranije koristila taj format, no mi ćemo ići uz pretpostavku da tih formata nema, pa ih mogu ovdje upisati u dijaloški okvir, napraviti sama ili ću upotrijebiti neki od postojećih pa ih modificirati. U ovome formatu izbrisat ću ove dvije mrežice, ostavit ću jednu mrežicu kao zamjena za brojku, ostavit ću i nulu jer se po defaultu nula ne ispisuje, a kod mene u ovoj tablici i nula ima određenu vrijednost i mora biti ispisana. Iza brojke ostavljam jednu bijelinu i brisat ću oznake kuna i dodajem znak stupnja pomoću tipke Alt-Gr i brojke 5 gdje se nalazi oznaka stupnja. Pritisnut ću razmaknicu da mi oznaka stupnja postane vidljiva i dodati veliko slovo C. Deklaracija pozitivnih temperatura je ispravna. Iza točke zareza slijedi deklaracija negativnih temperatura. U uglatoj zagradi piše boja u kojoj želim ispisivati brojeve, to je crvena. Zatim slijedi minus, mrežica koja zamjenjuje bilo koji broj. Izbrisat ću podatke koji su višak. Iza mrežice ostaviti jednu bijelinu, izbrisati kune, pomoću tipke Alt-Gr i brojke 5 napisati znak stupnja i dodati veliko slovo C. Potvrdit ću taj format u redu i zadržati. Sada ću ga primijeniti na podatke u tablici, tako da ću označiti polje, odnosno ćelije na koje želim primijeniti podatke od C5 do E14. U grupi broj pozivam korisnički format, on je na kraju, potvrdit ću ga u redu i format je primijenjen na podatke u tablici. Ostali zadaci odnose se na primjenu funkcija max, min, average i count if koje su obrađene u ranijim materijalima, pa se neću ovdje na njih osvrtati. Osvrnula bi se na zadatak u kojemu se zahtjeva uvjetno oblikovanje stupca F u kojemu kišne dane treba označiti i istaknuti plavom bojom. Označit ću podatke u stupcu F koje valja uvjetno oblikovati
Na kartici polazno u grupi stilovi klikniti na karticu uvjetno oblikovanje, istakni pravila ćelije, tekst koji sadrži, jer u stupcu F u ćelijama se nalaze tekstni podaci, upisati tekst kišni verzalom, kiša, i odabrati plavu boju u popisu gotovih formata za uvjetno oblikovanje. Ako je nema, kliknut ću na prilagođeno oblikovanje, izabrati boju plavu, potvrditi, još jednom potvrditi uvjetno oblikovanje i kišni dani su istaknuti plavom bojom. Nakon izrade svih zadataka tablica će izgledati ovako.